Predsjednik popisne komisije opštine Tuzinik, Đeljošaj, želi da vlada odgodi popis na 30 dana jer, kako poručuje, Uprava za statistiku nije ispoštovala sve zakonske propise. Između ostalog, kaže da materijal za javni poziv nije dostavljen na albanskom jeziku, kao i to da Monstat koristi podatke iz 2011. godine kada su Tuzi i Zeta bili dio glavnog grada. Reagovali su iz vlade, pa za televiziju Crne Gore poručuju da će se sastati sa menadžmentom Monstata te da se nadaju da će se Đeljošajevi zahtjevi moći uvažiti. Da neće biti potrebe za odlaganjem popisa i da će se sve ono što je opravdano iznešeno u inicijativi unijeti svakako u popisan dokument. Tako da računam da ćemo uz jedan partnerski odnos rešiti i ova pitanja koja je otvorio gospodin Đeljošaj. Da se kod ovogodišnjeg popisa moraju ispoštovati svi mogući propisi, tvrde i predstavnici nekih manjina u Crnoj Gori. Bojimo se pritisaka, bojimo se asimilacije, bojimo se straha kod građana da se nacionalno izjasne kao muslimani, jer to može da snosi, donese posljedice u negativnom smislu. Mi naravno kao najmalobrojnija zajednica koja je na popisu 2011. godine se izjasnilo 6021 pripadnik hrvatskog naroda, dakle želimo da taj broj barem zadržimo. Iz Monstata poručuju da se nisu prepoznali u navodima Đeljošaja, te da će dio popisnih upitnika biti odštampan na albanskom jeziku. Ističu i da je završen prevod javnog oglasa na albanskom jeziku, koji je i prethodno bio planiran. Dodaju da sve što rade, rade profesionalno i u skladu sa zakonom.